Ovo je svjedočanstvo žene koja je u Francuskoj bila poznata filmska redateljica Natalije Sarako. Ona je doživjela tešku prometnu nesreću. Ona tvrdi da je izašla iz svog tijela i da se našla pred Isusom Kristom. Nakon ovoga vraća se ponovno u svoje tijelo. A sada ide svijetom i svjedoči svoju priču. Život joj se skroz promijenio. Ona kaže da je Isus pokazao svoje srce obavijeno trnjem i da je plakao. Nakon ovog iskustva njezin život se drastično promijenio. Ona želi upozoriti katolike na Isuse suze. Tvrdi da on ne plaće zbog onih koji ga ne poznaju, nego zbog onih koji se pretvaraju da su njegovi, a čine izdaju. Pitala sam ga zašto plačeš, Isuse. Vidjela sam Isusa, on zaista pati. To nije samo zbog grijeha, već zbog ravnodušnosti kršćana koji se pretvaraju da su dio njegove obitelji i da su mu prijatelji. Gospodin pati, doživljava strašne muke, jer se njega ljubav tako često ignorira ili ne prepoznaje. Znam koliko nas voli. Proždire ga beskrajna ljubav prema svakom stvorenju, čak i prema posljednjem čudovištu na zemlji. I takvu osobu on beskrajno voli i takvu osobu želi spasiti do kraja. Kad sam ga pitala zašto plačeš, rekao je: jer si ti moje drago dijete. Volim te beskrajno, a zauzvrat dobivam hladnoću, prezir i ravnodušnost. Plačem jer nema ništa gore od toga da nas odbace oni koje volimo. Sarako tvrdi da je ona do ove nesreće bila praktična katolkinja. A misli bi joj lutale misli, razmišljala je o 100 drugih stvari. Ona tvrdi da je njezin odnos s Bogom bio intelektualni. Bila je to mirna vjera. Pričešćivala se bez ispovjedi, skoro svetogrdno. Nije shvaćala da hosti prima živog Isusa. Nije imala odnos s Bogom. Mislila je da poznaje Gospodina i njegova ljubav. Ali tek sada je shvatila da zapravo nije poznavala Isusa. Ona tvrdi: izvana ljudi oko mene svjedoče da postoji moj život prije i poslije. Ja sam čak svoj posao sad bila spremna ostaviti po strani kako bi se usredotočila na svoje spasenje, svoj odnos s Bogom, na svjedočenje. Želim posvetiti svoj život hitnosti navještavanju Božje riječi, stvarnosti onog života iza. Želim pomoći svijetu da se usredotoči na Boga. Vjerujem da Isus želio da vidimo u njegovu bol kako bih svjedočila katolicima. Moramo gorjeti od ljubavi prema njemu, potpunosti. Jedan od glavnih rizika s kojim se suočava prosječni kršćanin jest moliti se samo za grešnike, biti samo zadovoljan. Samo zato što idemo svake nedjelje na misu, činimo dobra djela, ne znači da se u Božoj čistoj volji s ljubavlju. Nastoje ga upoznati, imaju odnos s njim. Sve u vezi s ljubavlju. Bog od nas prvo traži ljubav. Voliš li ga doista? Prva Božja zapovjed, iznad svega, iznad svih. Ljubi Gospodina Boga svoga, svojim umom, srcem, dušom i tijelom. Možeš li reći Isusu da ga voliš iza njegove supruge, iznad svog djeteta? Nije potrebno pljačkati banku da biste bili grešnik. Nedostatak ljubavi je dovoljan. Mnogi tvrde za sebe da su bez grijeha, ali kako je to moguće? Svatko od nas laže, griješi toliko i mišlju, i riječu, i djelom, propustom, propuštene prilike. Bog je došao zbog nas grešnika. Koliko osuđujemo druge, obraćamo pažnju na loše stvari koje drugi čine. Sad se moja vizija promijenila. Promatram drugo i kroz Božje milosrđe. Nisi u tim cipelama tuđim da bi mogao suditi taj život. Ti ne znaš kako je toj osobi, kako je biti u njegovoj koži, što on sve proživio.
ne sudi. Sredotoči se na Boga, na ljubav. Ja nisam davala dovoljno prostora moliti u svom svakodnevnom životu. Ali molitva vam je temelj. Polazište za sve. Onaj ko ne moli, sam sebe upropaštava, uništava. Molitva je pupčana vrpca s Bogom. To te hrani. Danas se molim puno, svaki dan, sve mu predajem, razgovaram s njim. Shvatila sam i ulogu djevice Marije. Shvatite da bez Boga ne možete ništa. Moraš moliti. Sad znam, Bog je moj stvoritelj, onaj koji me voli najviše od svih. Činio mi je u nebu jednu lijepu gestu. Poslao me u Marino majčino naručje. Marija je Božje remek djelo. Volite Boga. Svjedoči Natalije sa rakom. Ali i žena po imenu Charlotte Holmes, koja je umrla i uživjela nakon 11 minuta, ona tvrdi: bližimo se kraju vremena i Satana stvarno dolazi ratovati protiv puno ljudi. Ali ja te mogu pogledati pravo u oči i sigurno ti reći, nebo je stvarno, a Bog nas toliko voli. Njegova ljubav je tako čista. Toliko nas želi. Rekao mi je, vodi ih kući što više možeš. Ne možemo biti na ogradi. Ne možemo nogom biti u ovom svijetu grijeha i na nebu. Vidjela sam svog oca kako mi govori na nebu. Imaš vremena da se vratiš i podijeliš ovo sa svima. Vidjela sam u paklu ljude koji su bili propovjednici na TV-u. Shvatila sam, mnogi samo pokušavaju napredovati u svijetu. Brinu se samo zemaljsko. Uopće ne misle na svoje duše. Ali ono što je važno nije što akumuliramo na zemlji. Morate ostati u Božjoj riječi. Naučiti ljubiti. Nikad se ne ugledaj na čovjeka. Hvala ti, Gospodine, za sve ova svjedočanstva što si nam dao, što nam daješ. Hvala ti, Gospodine, za naše živote, za sve što nam daješ i za sve što ćeš nam dati. Hvala ti, Isuse, što ćeš dodirnuti naša srca i obratiti nas, spasiti, ozdraviti naše duše.